U sportu nema pravih stvari bez malih sportaša, pa je tako tekvando opet okupio hrpu djece na petom Čigra Oponu. Dvorana dva doma sportova bila je prepuna, a organizator Daniel Bursać mislio je na sve, pa je tako uz natjecateljski dio i humanitarno plemenio ovaj turnir. A boraca je bilo svih uzrasta, kao i djece s posebnim potrebama, kojima ovo itekako znači. Danas smo okupili oko 650 klinaca, najmlađe životne dobi, znači natjecatelja početnika, koji se natiču na dva natjecanja, to je Čigra Limač Kup i Čigra Open. Ujedno se danas održava i četvrto studentsko prvenstvo Hrvatske koje je izvršeno za univerzijadu koje će se održati krajem 8. mjeseca u Rijeci i Opatiji. Imamo 4 zemlje, 54 kluba i ono po čemu je danas poseban dan, to je da će prvi put javnosti biti predstavljeni polaznici posebnog programa koji se zove Čigrin let, gdje nastupaju djeca koje imaju posebne potrebe, konkretno djeca sa Downovim sindromom. Grad Zagreb i gradonačelnik uvijek stoje uz ovakve akcije. Izaslanik predsjednice Ćiro Blažević također je bio nazočan, a bili su tu i predstavnici drugih sportova koji svojim primjerima daju veliku podršku malim čigrama. Pa u tekvondou sigurno ima potencijala, jer prema najnovijim podacima tekvondo je drugi najmasovniji sport u Hrvatskoj. Tako da potencijala sigurno ima, samo tu djecu treba kvalitetno usmjeravati dalje. Pa grupa je K4, bilo je dobro, mislim da mogu bolje, zato jer imao sam dosta greškica i tako. Šta te mučilo? Pa mučilo me najviše koljeno, zato jer me 2 tjedna boljelo, pa oporavlja se, ali još malo boli. Dobro, ja sam čuo da si kroz ove kvalifikacije da si uspio i do reprezentacije, ali kako? Pa trenutno ja sam osvojio sve kvalifikacijske turnire, možda uđe, možda ne, nisam siguran. Šta te dijeli od reprezentacije? Pa još par kvalifikacijskih i Austrija Open. Dobro, kako ti se ovo danas sve ovdje činilo? Pa sve je lijepo, sve su super napravili, kako ja mislim, ne znam, meni je sve super. Dobro, znači Čigra Open za ove male čigre, jako dobra. Da. Kakva ti je bila konkurencija? Pa jaka, dobro, konkurencija je uvijek ista. Par iz Slovenije su došli, niko, svi isto. Znači lagano. A da, tako nekako. Hvala ti puno. Molim.